Nacionalni park Krka u novu godinu ušao je u slavljeničkom ozračju. Naime, 24. siječnja proslavio je svoj 34. rođendan. Sve leži na ljudima, a Nacionalni park Krka zaista od svojih 370 zaposlenika svaki ima svoje mjesto i svoju ulogu i riječ o ljudima koji zaista puno toga su u proteklih 34 godine iznijeli i napravili naprijed. A kako vrijeme prolazi, nekoliko proteklih godina smo se baš dobro uhodali, tako da vjerujem da se vide rezultati tog rada. Povodom proslave rođendana parka za sve članove kluba prijatelja Krke u Šibenskom Hrvatskom narodnom kazalištu održan je koncert četiri tenora i šibenskih sopranistica Nere Gojanović i Teje Slavice uz klavirsku pratnju Gordane Pavić. Kao gošća iznenađenja nastupila je i Ksenija Erker. Kazalište smo već sad u nekakvih pola godine drugi put, svaki put je drugačiji povod, publika je slična, naravno uvijek testiramo glasovne sposobnosti Šibenčana, to nije upitno, svi to znamo. Ja sam ovdje ponikao, znam dobro kako funkcionira ovaj grad i kako ljudi vole i žive za pjesmu, a četiri tenora je nešto što sigurno njima onako primamljivo zvuči. Posebna jedna prilika ovaj put. Je, MP Krka. Stare dobre uspomene još za vrijeme dok sam bio tu stanovnik Šibenika, ali on nikada nije otišao od mene, niti Nacionalni park Krka također. Čak sam tamo snimio jedan svoj spot za Doru jedne godine, 99. Ja sam rođena i odgojena na slapovima Krke, radila na slapovima Krke u srednjoj školi, tako da evo, meni je zbilja zadovoljstvo, rado sam se odazvala tom pozivu i evo, večeras ću sa velikim zadovoljstvom nastupiti na ovom koncertu. Nacionalni park Krka jedan je od najmlađih hrvatskih nacionalnih parkova koji je nacionalnim parkom proglašen 1985. godine kako bi se zaštitile iznimne prirodne vrijednosti i bogata kulturno-povijesna baština koje se isprepliču u surovom kršu. Nacionalni park Krka je jedan od najmlađih nacionalnih parkova, ali zaista možemo reći da kako se vrlo često i ljudskom životu 34 godine, one godine kad je čovjek u naponu snage, kada može jako puno i najviše od sebe dati, tako možemo reći da i ova godina Nacionalnog parka Krka zaista bila u gotovo u svakom smislu puna energije, puna napretka, puna rada, puno toga se dogodilo i mislim da možemo biti zadovoljni kad podvučemo crtu što smo od našeg zadnjeg rođendana odradili. Ono na što smo najviše imali fokuse, na što smo najviše vremena i pažnje i energije usmjerili, to je riječ o provedbi dva EU projekta. Prva dva od kad Nacionalni park Krka radi, za koje je dobilo se financiranje iz europskih fondova, dakle priprema dokumentacije za realizaciju projekta Lozovac i već početak radova koji su podmakli i realizacija projekta Nepoznata Krka, izgradnja infrastruktura na gornjem i srednjem toku. Također, nastavili smo se na mjerama koje smo unapređivati, provoditi mjere koje smo uveli u smislu upravljanja posjetiteljima, od ograničenja posjetitelja koje smo uveli lani do određenih mjera na koji na drugi način to rasterećuju prostor i čine posjećivanje kvalitetnijim. A također i u pripremi su brojni projekti od različitih pješačkih i biciklističkih staza pa do nekih koje čiju realizaciju tako očekujemo u narednim godinama za 2 do 3 godine, kao što je pješački most od Utvrda Nečve do Troša. Sa svoje 34 Nacionalni park Krka u najboljim je godinama. Dovoljno zreo da zna što želi i kojim putem ići, u punoj snazi produktivnosti, a još uvijek mladi pun poleta. U sklopu 34. rođendana Nacionalni park Krka priredio je program koji se protezao tijekom cijeloga tjedna. Prvi događaj u nizu nekoliko dana prije rođendana bilo je predstavljanje nove knjige gospodina Ante Jurica u našoj ispostavi u Skradinu. Riječ je o jednom prekrasnom izdanju koje je nastalo, kako je sam autor rekao, 7 do 8 godina na temu sakralnih objekata i kulturno-povijesne baštine na prostorima Bukovice i Ravnih Kotara. Dakle, to je jedan presjek preko više stotina tekstova koji su ad hoc izlazili o različitim crkvicama, građevinama, kulturno-povijesnim spomenicima. Krka je, možemo reći, sjećansko dijete i u povodu rođendana naravno omogućili smo besplatan ulaz
u subotu 26. i u nedjelju 27. Tako da svi posjetitelji koji uživaju provoditi vrijeme vani, čak i tijekom zime, imaju mogućnost obilaska naših brojnih poučno-pješačkih staza. Trenutno ih imamo otvorene za posjećivanje 22, to je ukupno 47 km i 470 km biciklističkih ruta. U proteklih 30 godina javna ustanova Nacionalni park Krka definirala i učvrstila svoja načela koja se temelje na zaštiti prirode, održivom razvoju i edukaciji, a tako će nastaviti u budućnosti ne bi li prirodni sklad sačuvali i za nadolazeće generacije.